Večeras na Radio Martinu pridružite nam se u novoj emisiji Biblija izvor života uživo. Očekuju vas gosti u studiju koji temelje svoj život na živoj Božjoj riječi Bibliji, te koji će kroz svoja životna iskustva svjedočiti svoju vjeru u Boga. Budite s nama. Dobro večer, dragi slušatelji i slušateljice. Dobrodošli u emisiju Biblija izvor života. Ja se zovem Josip, još me zovu Joe Debeljuh i vodit ću večerašnju emisiju. Osim što smo prijatelji godišnji, imam gosta koji se zove Daniel Benko. Htio bi te pozdraviti, Daniel. Hvala, Joe. Dobro večer tebi i dobro večer svim slušateljima. Super. Osim što smo dugogodišnji prijatelji, Daniel i ja smo bili u Indiji. On prije nekih 15 godina, a ja prije nekih 15 dana. I stoga smo odlučili da podijelimo o temi kršćani u Indiji i naše iskustvo tamo. Uz to puno ljudi su došli u Hrvatsku raditi i bilo bi dobro da naši slušalci, pogotovo vjernici, čuju malo o kršćanima u Indiji. Otvorit ćemo sa pjesmom. Sve što diše, neka
smo u studiju, uživo smo, stoga pitanja, komentare možete postaviti na broj 01275 3666 ili 012753777. Najavili smo razgovor o kršćanima u Indiji, ali prije nego što krenemo u tom smjeru da se predstavimo. Evo, ja sam više puta ovdje i podijelio i predstavio se, ali još jednom ukratko o meni. Igrao sam profesionalnu košarku u Hrvatskoj 90. godina i nakon toga sam otišao u Ameriku na školovanje i igrat sveučilišnu košarku. Tamo sam čuo radosnu vijest, evanđelje i predao svoj život Kristu. Postao istinski vjernik. Moja supruga i ja imamo 5 djece i služimo u Hrvatskoj kao misionari od 2008. Također sam i pomoćni košarkaški trener KK Podsuseda. Daniel, ti si večerašnji gost i volio bi da naši slušatelji i slušateljice čuju kako si ti postao kršćanin. Je li to nešto što si automatski postao jer si živio u Hrvatskoj ili je to nešto drugo? Pa hvala ti, Joe, na ovoj prilici da podijelim svoje svjedočanstvo prije nego što počnemo o tom misijskom putu u Indiji, jel da bez toga da što sam ja postao kršćanin ili ti, ne bi se to ni dogodilo, jel? Znači taj put i ona nekako te priče iz te zemlje, jel, ja bih rekao, kršćanima, ali evo, prije nego što je došlo do toga, to je bilo moj put je bio 2010. godine, znači je došlo do toga da sam se ja, kak bi rekli, obratio, jel, znači upoznao sam Boga, to je bilo 2006. godine sa otprilike 23-24 godine sam imao tada, znači imam sada 42. Pa moje djetinjstvo je bilo uobičajeno za jednog zagrebačkog dečka, jel, tamo na zapadu u Stenjevcu, malo blizu KK Podsused. Da, blizu KK Podsused. Mislim, išli smo tamo, jel, i kao klinci bili su onaj dvorac stari, jel, u Susegrad i tak dalje, ne, to smo išli malo tamo na izlet i sa busom se uvijek išli ovak malo u šetnju, u neku izlet, neku avanturu isto na brda tamo i tak dalje, igrao sportove, nogomet, tenis i to sve. Osnovna škola, srednja škola, ali evo, srednja škola je meni bila zanimljiva zbog jednog događaja koji mi se dogodio, to je bio nadaravni jedan događaj. Inače sam već tada počeo razmišljati o jednom višim stvarima, znači što je život, što je smrt. To me zanima. Što se dogodi poslije smrti, jel? Kako je nastao uopće život, da li je evolucija istinita, da li je čovjek nastao od majmuna, što je svemir, koliko je velik svemir i tako dalje, to sam se nešto pitao i između ostalog tim 90-im godinama je bilo popularna ona serija za te slušatelje, milenijalce i možda za starije, oni će znati Dosje X. Mislim, to je bilo super, između ostalog, da, pa onda tam su pričali o tim zemaljcima, pa sam ja onako odmah razmišljao o tome kako zemaljci su, jel, pravi, istiniti i da su oni maltene stvorili čovjeka na zemlji, jel, kao neki genetski inženjering, čitao sam ovog Denikena i tak dalje. Ali uglavnom, tako u tom sam nekoj bio razmišljanju, ali dogodio mi se jedan nadaravni događaj da sam bio u tušu i izlazio sam van i poskliznuo sam se, jel, u kadi i padao sam dolje, jel, i kak sam padao dolje, razmišljao sam da ću slomiti ruku, nogu, što god, glavu, ali negdje na pola puta su me uhvatile dvije ruke su me uhvatile za bokove i potegnule nazad, jel, znači to nije nikog bilo u toj kuponi, znači bio je to nadaravni događaj, sad ja sam to mislio da je neki moj pokojni deda ili anđeo ili kogod. Ali zaista me to potaknulo da razmišljam da postoji duhovni svijet, znači svijet koji nije samo ovaj materijalni i da u duhovnom svijetu neka bića postoje, jel, očito, jel, ili sam ja potpunosti to zabrio i lucam, ne, ali uglavnom tako je moje počelo to malo dublje razmišljanje o svim tim stvarima. I dosta svjedočanstva sam čuo da većinom ljudi iz tog jednog katoličanstva u kojem sam ja bio, jel, i kojem sam išao crkom, ajme reći samo Božić, Uskrs i to kao neki reda radi, ali vjerovao sam u Boga, nikad nisam bio ateist ili tako nešto, ali nisam znao tko je taj Bog, jel?
nisam vidio u katoličkoj crkvi, ajmo reći, ja osobno, onak, nekog živog Boga, jel? Pa onda sam u tom nekom traženju, u mom duhovnom, više išao prema istoku, jel? Prema nekom mističnjačkom misticizmu, budizmu, New Age-u, jel? Ponajviše i tako dalje. Taj New Age me privukao više i ne znam, te neke glazbeni žanrovi koje sam ja slušao, tipa reggae, onda su oni rastafarijanci bili i to sve. Bob Marley i tak dalje. To mi je sve bilo onak zanimljivo, jel? Ali evo tak, kak je prolazilo to vrijeme, došao sam i do Biblije. Počeo sam čitati Bibliju. Prvu knjigu koju sam pročitao, zanimljivo je bilo da je bilo to otkrivenje, pošto sam mislio, evo, možda dolazi sad posljednja vremena, apokalipsa, znači par godina prije bio onaj 11.9. blizanci, mislio sam 3. svjetski rat i tako to sve. I tak sam počeo to čitat i privuklo me sve više i više. Privuklo me da počnem čitati više evanđelja, jel? Zapravo od svih tih svetih ljudi o kojim sam čitao, jel? O Budi, o Krišni, o ne znam, ajde reći o islamu, ne? Nekako kroz Bibliju sam vidio da je Isus ipak najvjerodostojniji čovjek, religijski čovjek, voditelj neke vjere, jel? Voditelj neke religije. Ponajviše zbog toga što postoje svjedočanstva, postoje proroštva o njemu u Starome zavjetu. Jel, to me dosta ovako izintrigiralo i nekako, mislim, kroz to sve Bog me više počeo privlačiti i više sam se počeo i moliti i čitati Bibliju i tražiti Boga, ali nisam se još, kažem, u potpunosti obratio. Kad kažem potpunosti obratio, to je, kako mi kažemo, u potpunosti predao Bogu, jel, pokajao za svoje grijehe i na takav način prihvatio Duha Svetoga koje Bog daje onima koji njega traže, jel tako? Tako da došlo je, znači taj period je trajao negdje 2-3 godine, od toga da sam ja spoznao da je Isus istina, jel, do zaista mog obraćenja. Ne? Ipak sam bio ljubitelj još uvijek cuge i pljuge i ovak nekih drugih radnja, jel? sa osobama suprotnog spola i tako dalje, a tako da prošlo je vrijeme, nekih par godina dok moje trenutka odluke, jel, za tu jednu čistoću, za tu jednu svetost koju Bog daje. Do tog trenutka ipak je prošlo to neko određeno vrijeme, zato što sam razmišljao o tome što ako ja se predam Bogu, gdje ću ja ići van, na primjer, gdje ću ići posljedice posljedice tog života, da li ću ja izaći van više, da li ću cugat, šta će biti sa mojim društvenim životom i to sve. Znači nisam htio ući u neku religiju, nisam htio ući u neka pravila da sad sam ja kao takav moram ovo, moram ono, ne? Ali zaista kad se čovjek preda Bogu, kad preda svoj život Bogu, kad se pokaje zaista iskreno za svoje grijehe, jel, kao čovjeku, znači tako kao Bogu, osobnom Bogu, onda Bog mu oprosti grijehe i usadi u njegovo srce Duha Svetoga, koji pak promijeni njegovo srce, jel, daje mu nove želje. Tako da znači moja želja nije bila da se idem napit van ili drogirati ili tako nešto, moja želja bila da to ne činim, nego da više se posvetim Bogu, da pričam o njemu, da razmišljam o njemu, da dijelim, jel, to što sam čitao, što sam proučio, što sam naučio o njemu i tako dalje sa drugim ljudima, jel? Znači susreo si se sa živim Kristom. Tako je. I kad si susreo sa onim koji sve stvori i koji sve drži u njegovim rukama, onda ne možeš ostati isti. Ne možeš ostati isti, zato što, kažem, ne zbog mene samoga, nego zbog onog obećanja koje on daje. Jel, on sam kaže da oni koji povjeruju u Krista, jel, da će primiti obećanje Duha Božega, jel, znači Duh Božji koji je u nama i koji djeluje u nama i za kojeg smo mi zapravo i stvoreni da nastanjuje u nas. Baš sam nedavno gledao jedan video na tom YouTube ili Instagramu, što god, gdje sad jedan pita
jednu kršćanku, ono kako da mu objasni zašto postoji Bog, odnosno način taj, kako funkcionira taj odnos sa Bogom, ne? I zašto nas Bog stvorio. I onda mu je ona rekla, pa kao što je Bog, ako Bog nas stvorio, nije nas stvorio za nas same, nego nas je stvorio za njega. Znači da mi budemo posude u kojima on stanuje. I onda je usporedila to sa rukom i rukavicom. Jel? Znači nije rukavica, a čovjek je stvorio rukavicu, napravio rukavicu. Jel? I rukavica ima svoju jednu bit, jednu svoju svrhu. Jel? A ta svrha je da uđe ruka u tu rukavicu. Jel? I da to onda ima smisla, da rukavica onda ima smisla postojanja svog. Tako i čovjek nema smisla svog postojanja ako sam sebi, ako radi sam po svojoj volji i da živi, umre i to sve. Jel? Znači mnogi ljudi se nadaju, doživjet ću 90 neku. Ali možda nećeš, možeš sutra umrijeti, nažalost. Ali Bog ti daje jedan novi život i svrhu postojanja, jel? A to je da budeš ta prava rukavica sa rukom. Ljudi misle često da ako predaju svoj život Kristu, da to ne ispunjen život, da to, kao što si rekao, pravila neka dosada, u biti tad si u potpunosti možda ne skroz ispunjeni, jer ispunjeni ćemo biti kad umremo i budemo s njim, ali to je puno dublje nego što ljudi imaju percepciju. Da, definitivno. Mislim, naravno postoji uvijek usponi i padovi u vjeri, kako život napreduje i ide, ali ta jedna ohrabrenje i ta nada te nespoznaje Boga, jel? I vječnoga života i razmišljanja o tome i da ovo nije kraj. I da svemir kako god je velik nije nastao slučajno, jel? Nego ga ipak neko pokrenuo, a to je pokrenuo. Tek je početak. Tek je početak, kad si predao svoj život Kristu. Da. Vječni početak s njim. Da. I da taj ogroman Bog koji je stvorio sve i te milijarde galaksija je i osoban, a to je da se brine o jednom običnom malome čovjeku koji je na nekoj tamo zemlji, u nekoj galaksiji tamo, jel? Znači, i da ne samo da se brine, nego je poslao, jel, svoga sina, znači osobu koju je on u potpunosti nastanio, ona je bila savršena rukavica, jel? Da ta rukavica bude bačena, da bude, jel, na neki način uništena, jel, za sve ljude svijeta ovoga, ne? Za kraj ovog segmenta, pošto vrijeme leti, to je super, što bi preporučio nekome ko danas sluša, možda ide u neku crkvu, da li katolička ili evanđelska crkva, a nema taj odnos sa živim Kristom? Koji je to korak koji oni trebaju učiniti? Pa definitivno, malo i rekao, ali ja. Da, pa definitivno ja bih rekao da Bog traži one, jel, koji njega traže. Isus je rekao, onaj koji mene traži, koji traži, taj nalazi, koji kuca, otvorit će mu se. Jel? Pa tako da svaka osoba koja ima želju poznati Boga više, Bog će mu se objaviti. To može biti danas, to može biti ove minute. Mislim, ne mora, Bog čuje svaki vapaj srca, jel? Znači, on ne mora odgovoriti baš isti trenutak, ali odgovorit će u onom trenutku koji je najbolji za tu osobu. I da će mu se objaviti i da će upoznat njegovu i prisutnost i silu. Znači, neće biti poslije toga u neznanju. Jel? Neće biti u neznanju, nek će biti u znanju postojanja Boga i njegove ljubavi i njegove vjere, njegove nade koje postoji za svakog čovjeka. Ne? Znači, to je jedan takav osjećaj prisutnosti Bože da zaista nijedan čovjek ne može biti indiferentan prema tome. Amen. Da, i istražujte, hoćete čitati Bibliju, vi možda imate potpuno sumnju, čitajte, vidite da li je to nešto istinito kroz samo čitanje Biblije. Dobro, mi idemo na jednu pauzu i na pjesmu. Skriža milost me preplavljuje.
Natrag smo u studiju. Kao što smo najavili, malo ćemo pričati o kršćanima u Indiji. Još jednom Daniel, Benko i Joe Josip. Evo nekoliko podataka o Indiji i religijama u Indiji. Ovi podaci su skinuti sa Joshua Project. Znači, Indija ima 1.435.000 ljudi. Hinduizam je daleko najviše zastupljen sa 72%, Islam 15%, kršćani 5,7%. U nekim drugim podacima sam našao da katolika ima 23 milijuna, protestanta, odnosno evanđelskih kršćana 20 milijuna. I evo još nekoliko zanimljivih podataka za nas koji služimo kao misionari, razmišljamo kako dosegnuti svijet evanđeljem. Ima 2227 različitih grupa ljudi u Indiji. To ne znači da nužno svi pričaju drugačiji jezik, ali većina tih grupa govori različiti jezik. Unreached groups, znači oni koji nisu dosegnuti sa evanđeljem, njih je 90% tih grupa nije dosegnuto evanđeljem, što znači da skoro niko tamo nije kršćanin. Također, sama populacija onih koji nisu dosegnuti kršćanstvom u Indiji je 95%. Znači nemaju nikakav dodir s kršćanstvom. Svake godine, evo danas smo saznali tu informaciju da 120,000 ljudi oboli od gube, i Daniel će nam i reći nešto malo kasnije i o tome, jer on je upoznao ljude koji su imali tu bolest. Treba reći da je progonstvo u Indiji aktualno protiv kršćana, pogotovo u zadnjih nekoliko godina. Samo prošle godine bilo je 834 dokumentirana napada na kršćane, i to je povećanje nasilja od 13% u usporedbi s prethodnom godinom, a samo 5,6 tih nasilja je bilo rezultiralo policijskom akcijom. 12 država sada ima zakone protiv preobraćenja u kršćanstvo. Zakoni preobraćenja tih 12 država biti to je kriminal ako se preobratite kao kršćanin. Onda ima jedan poznati influencer Adesha Soni, koji je zapravo prije 2 mjeseca pozvao na istrebljenje kršćanja u određenim lokacijama u Indiji. Također se desio napad na jednu crkvu u Raštanu u veljači ove godine, gdje je sudjelovalo između 200 ljudi koji su napadali 50 vjernika. I tako dalje, i tako dalje. Ali evo sad malo više o našim iskustvima kad smo i Daniel i ja bili tamo i posjetili kršćana. Evo ja sam bio tamo prvo 2 tjedna, sad sam se vratio prije 2 tjedna i bio sam u 5 različitih zajednica i bio sam na 3 različite skupa gdje su došli pastori. Pastori su oni koji vode lokalne zajednice, za vas koji ne znate možda. Mogu reći da je gostoprimstvo bilo prekrasno, hrana je izuzetno ukosna, imaju ljutu hranu. Zanimljivo je jedna stvar koju nisam znao, je da indijski kršćani ulaze u crkvu bosi. Više razloga za time, a jedan od je respekt prema mjestu gdje se Božji ljudi susreću s Bogom zajedno. A oni koji propovijedaju, odnosno pastori, pretežno nose bijele košulje. Mi evanđelski kršćani smatramo da je Biblija vrhovni autoritet za naš život, za našu vjeru, i Daniel je malo ispomenuo o Bibliji. I stoga naglasujemo između ostalog da vjernik treba poznavati Božju riječ. Znači mi to naglasujemo. Da to nije samo obaveza voditelja, pastora, starješine crkve. I ono što mi je bilo veoma ohrabrujuće kad sam imao priliku i propovijedati u tim crkvama i na susretima, je da je svaka, ama baš svaka osoba imala vlastitu Bibliju u papirnatom obliku. I mogli su na neki način pratiti propovijed. Nisu vadili mobitel. To mi je bilo jako ohrabrujuće. A onda bi imao sam prevoditelja, kad bi ja rekao neki tekst, uvijek bi neko iz crkve, iz grupe čitao taj tekst. I to se dešavalo non stop. I neki su pastori spominjali ovo progonstvo kojem sam se dotakao. Na primjer, jedan pastor je pričao o toj kasti, to ste čuli možda, u Indiji je to jako naglašeno. I tu ima međusobno dosta progonstva. Jedan pastor je, na primjer,
spomenuo da ima člana zajednice koji je u toj visokoj kasti i kad on pozove druge vjernike iz svoje zajednice doma, da mu susjedi prilaze i vrijeđaju ga zašto je on doveo u kvart ljude niže kaste. I to vam je često se to događa. Evo, to je za sad nešto što sam ja vidio, ali Daniel, evo, želim pitati tebe kao našeg gosta, što se ti sjećaš sa tvog putovanja? Pa, evo, ja prvo sam bio suputnik pastoru Oliveru Buljetu, koji vodi crkvu u Karlovcu koja se zove Milost i istina, pa evo, ovim putem ga i pozdravljamo, jel, ako sluša. Znači, on je mene pozvao da idem s njim, on je bio pozvan tamo propovijedati na jednoj konferenciji. Pa evo, ja se sjećam, to je bilo 2010. godine, sjećam se kad smo sletjeli u taj Hyderabad, to je jedan grad u jednom središnjoj Indiji, da je bio stvarno moderan zapadnjački aerodrom, palme, staklene stijene, sve ono što možeš vidjeti na aerodromima tu na zapadu, ali taj čovjek, koji nas je dočekao, koji je bio naš domaćin, nam je rekao kao, ma ne, nije vam ovo Indija. Nije vam ovo Indija, sad ćete vidjeti Indiju kad izađemo. Ne? I onda smo se išli. Da. Onda smo se išli s tog jednog autoputa, ne? I onda vidiš zapravo pravu Indiju. Ne? To je bilo 4:30 ujutro, znači ljudi su bili vani ko da je bilo podne. Toliko je bilo ljudi vani, nevjerovatno, sa kravama, sa ljudi sa štapovima hodaju na tom jednom asfaltu koji nema pločnika, znači cesta ima samo taj asfalt, auti na cesti ko u priči, nevjerovatno. Vožnja je posebna, stvarno ne možeš to doživjeti, valjda nigdje osim tamo, ne? Ja sam se molio kao nikad. Mislim, mi smo bili jako umorni, pošto smo putovali, ne znam koliko, 9 sati od Londona do tamo, još iz Zagreba do Londona i tak dalje, i taj put, pa smo malo ispavali u tom autu, odnosno u tom nekom kombiju, ali sjećam se, mislim, to konstantno je bilo preticanje, ali konstantno trubljenje, uletavanje u škare. U jednom trenutku ja sam onako polusnu sam se probudio i mislio, ne, ovo je gotovo, sad ćemo udariti, sad ćemo biti mrtvi, ja ne znam, znači to je nevjerovatno kako oni to voze. Ali preživjeli smo, hvala Bogu. Ljudi su drugačiji. Da, kao ljudi su malo drugačiji. Mislim, kažem, mi smo bili pozvani u toj među kršćanima, to je jedna obitelj, u njihovu kuću. Nije to, jel, kao kod nas običaj, kod njih je običaj bio i valjda je još uvijek, to ne znam, ali kad smo došli, sve su nas posjedali na stolice, znači nas i još neke druge misionare iz drugih zapadnih zemalja, Amerike, Danske i tako dalje, i oprali su nam noge, jel, znači on, domaćin i njegova žena. Kleknuli su na pod, jel, i uzeli, znači kao u biblijska vremena, uzeli su taj lavor vode i sa ručnikom nam oprali voda. Mislim, stvarno je bilo šok. Malo meni kao jednom zapadnjački koje mi to ne radimo. Kako Isus. Tako, kao Isus pravo noge učenicima, tako su se oni ponizili pred nama i oprali naše noge. Ne? I dobro, to nije bio prvi šok, znači odmah poslije kao, pa nema odmora sad, jel, no idemo mi dalje odmah i to, išli smo u tu koloniju gubavaca, evo ti si spomenuo Gubu, znači tamo ima puno kolonija gubavaca koje nisu, ja mislim, čak vlasti to ne prepoznaju kao jednu potrebu, nego oni imaju, kršćani imaju vlastitu socijalnu službu i oni to se brinu o tim gubavcima, pa čak imaju tamo i pastora jednog koji je gubavac i on vodi tamo crkvu među gubavcima, jel? Znači to je u udaljenom mjestu, u šumi, izolirano skroz, jel? Znači imaju tamo te kućice i to sve, mi smo išli tamo dijeliti njima rižu i meso, piletinu, jer to je kod njih luksus,
delicija, jel? Znači oni dobijaju samo na Božić i na posebne neke datume, ali evo mi smo sad došli tu, jel? Ekipa je sa zapada, bogatuni sa zapada, po navodnicima. To govoriš za Gubovce, ne? Za Gubovce. Piletine se jede svaki dan skoro. Da, za Gubovce to govorim, ne govorim za obične ljude tamo u Indiji, ne, nego za Gubovce. I mislim, oni su siromašni, jel da, niko ne radi, jel tako, znači oni od tih donacija i preživljavaju. Ali evo, stvarno su tamo ljudi bez ruku, odnosno bez šake, jel, bez stopala i to sve. Znači guba je takva bolest da kada se inficira neka rana, pošto guba pojede živce, jel, znači oni ne osjećaju tu bol i onda se inficira rana i mora im se amputirati neki određeni dijelovi tijela. Ne, užasna bolest. Mislim, ja bih rekao da ta guba koja tamo to postoji možda i nije takva kakva je bila u biblijska vremena, ali opet je zastrašujuća vidjeti tako te ljude koji su invalidi i tak, ne. Ali dobro, mislim, ljudi postoje i žive tamo i preživljavaju i hvala Bogu za ljude i pogotovo za one njih tamo koji se brinu o njima. No. Ne znam kako si ti iskusio, ali na primjer još par za nekih opažanja koja sam ja imao, pošto prije je bilo nevjerovatno prema meni, može zato što sam gost i sa zapada i to, ali došli su po mene 3 pastora, vozili cijeli dan i tamo i nazad, a ono što me inspiriralo je međusobna ljubav tih ljudi i pastori koji vode različite zajednice, jer bili smo satima zajedno i vidiš tu jednu prekrasnu ljubav između njih i na neki način vjerojatno naši slušatelji možda i znaju da na istoku, u istočnim zemljama ljudi funkcioniraju više u grupnom smislu. Generaliziram, ima naravno puno izuzetaka, ali neke odluke se donose zajednički, možda neki poglavar sela donosi odluka za cijelu grupu, ali evo kad smo mi išli na puno tih mjesta, puno ljudi su se uključili u to što smo radili, ne? I puno ljudi su davali vrijeme, godišnji odmor su uzimali da bi služili, tako da to me jako inspiriralo. Jer se svi imaš nekih takvih događaja, sjećanja kad ste išli na te konferencije ili... Da, definitivno se osjećaš jako ugodno, ne, jako stvarno s poštovanjem se ponašaju prema tebi, jel, znači već sam spomenuo, jel, to i pranje, znači to nije bilo pranje nogu bilo samo taj prvi put, znači to je bilo svugdje gdje god smo došli, jel, znači gdje god smo došli u neku crkvu, posjetiti neku crkve, išli smo u sirotišta, išli smo u ove domove za starije, znači svugdje je bilo takvo jedan doček, znači tu je bilo naravno hrane i pića i svega, jedno prekrasno zaista iskustvo što se tiče takvih stvari. Ja bih spomenuo zapravo neke ljude tamo koje sam ja upoznao, jel? Znači taj Viši Jacob koji nama bio domaćin, koji ima to jednu tu organizaciju, jeli, socijalnu službu koja se brine o svim tim ljudima koji su u potrebi i evangelizira po selima različitim okolo. A na takav način, na primjer, evo to ću spomenuti, znači nije da oni dođu u to selo i samo propovijedaju evanđelje, ne, nego oni gledaju koja im je potreba, znači potreba im je, nemaju vode, i onda oni dođu tamo i iskopaju im bunar, i onda kad im iskopaju bunar, jel, onda oni vide da su, jel, ljudi koji imaju dobre namjere, jel, i onda imaju otvorena vrata im govoriti o Bogu, govoriti o Isusu, govoriti evanđelje, jel. I tako onda rađaju, jel, stvaraju te crkve po tim različitim selima. Znači, to govorimo o tom voditelju. Isto tako, sjećam se ovog jednog Pola, oni uzimaju engleska imena u kontakt sa strancima i tako da, i to sve. Imaju naravno oni svoja imena, a sjećam se ovog jednog čovjeka koji je bio bivši odvjetnik i bio je jako ohol po pričama i nije htio Boga. I čak je, kad su mu dali Bibliju, onda je Bibliju tamo rasparao i to sve.
Ali u jednom trenutku se slomio i došao tom Jacobu i pričao sa njim. Nešto, ne sjećam se točno što je bilo, mislim da je nešto bilo sa njegovim ocem. I taj Jacob je pričao sa njim, ne znam, par sati, cijelo popodne do na večer. I slomio se čovjek i počeo plakati i prihvatio je tada Isusa. I onda je on uzeo ime Paul, kao Pavao, jel? I zaista mogu reći da je čovjek jako ponizan, stvarno, mogu reći da sam najponizniji čovjek kojeg sam upoznao tamo, baš. Jacob. Ne, taj Paul, taj Paul, baš... ti si čuo priču, Da, baš po toj priči, ono kako je bio ohol, kako je bio na visokoj poziciji, kako je sad postao nizak i kako služi drugim ljudima, jel? Isto si spomenuo ta progonstva, jel? Sjećam se na toj konferenciji kad smo bili na kraju, su nas htjeli pozdraviti jedni ljudi koji su došli, 3 dana su putovali za tu konferenciju, došli su iz jedne sjeverne pokrajine koja se zove Orisa, tamo ima mnogo progonstva i govorili su nam o tome kako u njihovom selu hinduisti su ih napali zato što je taj pastor počeo moliti, nekad je obratio se i tako govorio drugim ljudima o Isusu i počeli su se drugi ljudi obraćivati, onda su molili su za životinje, jel? I Bog je zaista potvrđivao tu molitvu da su životinje ozdravile. I hinduisti su iz zavisti su se pobunili prema njima i spalili im crkvu. I tak, jednog čovjeka su čak i ugušili u blatu po njegovoj priči, a onda su molili za njega i onda je oživio, jel? Mislim, i tako on to svjedoči. Mislim, hoću reći da zaista, poznao sam ljude koji su bili progonjeni od tih hinduista iz prve ruke. No. Možda za kraj ja bih rekao, bio sam, kažem, u 5 različitih crkva, 3 susreta, ali ta jedna posljedna crkva, i bio sam izuzetno iznenađen. Moj prijatelj David uopće mi nije rekao da je to velika crkva, zapravo imaju 2144 članova i 96 malih grupa, odnosno onih je zvao crkva, malih crkva, kućnih crkva, 93 vođe i da su svi prva generacija kršćana. Da. Što je nekako posjetnik iz podijelima. Iz biblijskih vremena. Baš nevjerojatno. Da. I čak ih je i poticao da egaliziraju bez obzira na zakone i šta god. Ali moram isto reći da u tom kraju, ja sam išao na više mjesta, po 5-6 sati smo se i vozili, ali rekao mi je David da je dosta dobra vlast u toj regiji i da onako puštaju sve religije, ne. Sad tu i tamo uvijek će biti progonstva od individualaca, ali barem tako mi je rekao David da u toj regiji nema od samog vlasti nema progonstva, ne. Pa da, čak i nije u to vrijeme kad sam ja bio 2010. nije bilo baš od vlasti, ne, vlast omogućuje, jel, znači slobodu bogoštovlja i vjeroispovesti, nego je stvar od ove ekipe, jel, hinduista. Mislim, oni su meni rekli hinduista, ne znam sad da li od muslimana, jel, kojih je u većini, ali ti hinduisti da znaju biti dosta agresivni ovako prema kršćanima. Od njih ima 72% i po ovom zadnjem 12 država, tih njihovih država unutar Indije imaju zakon protiv preobraćenja. Mislim, nama su dali tjelohranitelje, jel baš? Ono kad smo bili tamo. Tebi imaš 190. Da, dali su tjelohranitelje da budu uz nas i da nas čuvaju, jel, da svaki slučaj. Evo, vrijeme je proletilo, Danijel. Da, hvala ti što si bio gost. Dragi slušatelji i slušateljice, možete nas pratiti na Facebooku, Biblija izvor života, email je biblijaizvorživota@gmail.com. Također možete posjetiti jednu od naših zajednica, Radićeva 30 u 10 ujutro, također u 12 na engleskom jeziku, Dubrava, u Dubravi Oporavečka 95, nedjeljom u 10, Dugo Selo, Zagrebačka 133, nedjeljom u 10, Vrbovec, ulica Buban 13, utorak u 18:30 i Sesvetski Kraljevec, Kobiljačka cesta 134, nedjeljom u 17. Evo, lijepi pozdrav i do slušanja.
tužan novi dan započinješ, da li shvaćaš ti, tebi treba Bog. Kada tuga tvoje srce zarobi, da li shvaćaš ti, tebi treba Bog. Svako jutro tebi treba Bog, cijelog dana tebi treba Bog. I navečer kad spremaš se na spavanje, tebi treba Bog. Razumije, da li shvaćaš ti, tebi treba Bog. Kad pomisliš da od svih si zaboravljen, da li shvaćaš ti, tebi treba Bog. Svako jutro tebi treba Bog, cijelog dana tebi treba Bog. I navečer kad spremaš se na spavanje, tebi treba Bog. Svako jutro tebi treba Bog, cijelog dana tebi treba Bog. I navečer kad spremaš se na spavanje, tebi treba Bog. Uvijek za vas. Zabavni radio.